Dakle, neosporno je da su Srbi od nekoga unaprijed bili obaviješteni o ovoj akciji i da su grupu dočekali u zasjedi. U tom slučaju odmah upada u oči ovo što kaže Nikola Krišto, da je čudo da ih nisu svi upoubijali. Ako pogledamo na kartu, onda je jasno da su oni vrlo lako mogli, ako su to htjeli, cijelu grupu opkoliti i potpuno je uništiti. To se nije dogodilo, poginuo je samo Miro, a vatra je, po svjedočenju sviju, prestala odmah pošto je Miro ranjen. Svjedočanstva o onome što se je dogodilo od momenta kad je otvorena vatra puna su neistina i kontradikcija. Ali na pitanje zašto je zapovjednik grupe Miro Barišić, koji leži 4 metra iza prve linije, ostavljen i nestaje u nepoznatom pravcu, ostavljajući za sobom debeli trag krvi, nema odgovora. Lekić u svom izvještaju Ministarstvu obrane Republike Hrvatske tvrdi da je povlačenje bilo organizirano, te da su on i Prebeg štitili odstupnicu. Jest je donio moj zet i još jedan čovjek iz Draga, kao navodno da su oni čuli, gore da se priča da su već u Dragi pročulo da je poginja Miro i oni su navodno došli meni doli reći. I ja sam došao gore u staru kuću, navodno kod neviste Slavice. I nije ni ona znala, ništa nismo znali. Nego je kasnije rečeno, sad pričale su se razne priče. U rođakovoj kući smo našli Drviša i Tonija, Blida, i navodno moja žena je pitala da šta se to dogodilo, da ljudi se skupljaju u selu oko kuće, da se priča da je Miro poginije. Ali oni su rekli da se još, kao točno riječi se ne znam, ali su rekli kao još se ne zna ništa, ne znamo da je poginja, možda se čak i izvući još. Možda će, mi čekamo, možda će se vratiti. I sad sam ja predlagao da zarobimo negdje oko 20-30 Srba koji su još bili u Vrani gore, ali je to ni, ja mislim, Krište. Risto rekli su mi da nije dobro, ona će misliti da se radi o nekome važnome, da ne bi valjala ta akcija, nego da će oni pokušati na neki drugi način doći do njegovog tijela. I sad na tome ostalo, čekalo se. Ja sam pitao baš svih ti iz grupe kasnije u razgovorima u kafići, čekajući da navodno Miro se vrati, ali kasnije se vidjelo da se Miro neće vratiti. Pitao sam, ja sam postavljao sam pitanje, dobro je, bilo sve to pucnjave, akcija je bila, a sam Miro je ostao u toj akciji. Niko nije imao odgovora na to, svi su skrivali ramena i niko nije imao odgovor na to pitanje. Kasnije smo planirali kako da tijelo izvučemo, nije bilo načina. Onda su nas pozvali u Zagreb i onda je tu preko ovih ljudi u Zagrebu, Perkovića i ne znam ko je sve bio uključen, neko tijelo izvučeno. Mireno tijelo u toku akcije nismo izvukli i dobili smo tek tijelo 5 dana poslije. Na naš izričit zahtjev dobili smo to tijelo i tijelo su nam predale i organizirale službena vlast Hrvatske, dakle policijska uprava Zadar. Sad kako su oni uspjeli da dobiju to tijelo, to ne bi znao. Kad je tijelo pokojnog Mire Barišića ipak dobiveno od četničke strane, ono je preveženo u mrtvačnicu Zadar. Mi smo tada mi više nismo bili na tom području, bili smo u Zagrebu da se dogovorimo što ćemo i kako ćemo, dakle sa pretpostavljenim, to jest vrhom tada vojnih vlasti u Hrvatskoj. Ako su oni pozvani u Zagreb na dogovor sa vrhom vojnih vlasti, koji su tada već Šušak i Perković, Lekić je onda morao znati
Što su oni to učinili da bi se na njegov izričit zahtjev, kako to Lekić je rekao, tijelo dobilo sa srpske strane? I kako je moguće da je on Mirinom bratu Jošku tvrdio da se Srbima ne smije dati do znanja da se radi o važnoj osobi, a sad na jednom je i sam vrh hrvatske vlasti uključen u izručenje Mirinog tijela? Za akciju sam, nažalost, saznao nakon pogibije da je uopće bila akcija, i to nekoliko dana. Jedan iz skupine koji je bio zajedno sa Mirom na večeri na kojoj smo bili, došao je kod mene u policijsku upravu i zamolio me da pod bilo koju cijenu nađemo mogućnost da tijela poginulih u navodnoj akciji trebamo izvući. A to je značilo da kontakte koji su telefonski bili tada sa benkovačkim garnizonom bivše jugovojske, da iznađemo mogućnost i načine kako da tijela izvučemo, a da se ne zna ko je. To smo i napravili, mislim da je dan ili dva ti su pregovori trajali. Lokacije gdje je to bilo sam dobio upravo od tog momka iz te skupine i to je sve što sam znao ili što su inače u policiji znali o navodnoj akciji. U vrijeme mog boravka u sektoru Pridrage čujem da je izvršena akcija u sektoru Pristega, znači Ceranja, Miranja, Stankovaca, Budaka i onog dijela, da je izvršena akcija sa kojom je rukovodio Miro Barišić. Odgovorno tvrdim i potvrđujem, ni jednog jedinog momenta nisam znao ni sektor, ni vrijeme, ni način, ni smisao, ni zadatak gospodine Barišić. Nakon te akcije čulo se javni pogovor, javno mnijenje da je Miro poginuo. Da je u toj akciji poginulo još nekoliko momaka. Pobližih detalja o akciji nisam saznao i nisam imao, niti sam imao informacija jer sam se nalazio tamo. Međutim, subordinativno znam, naknadno informirajući se znam, da je rukovođenjem, znači vađenjem, razmjenom ili izuzimanjem leševa iz sektora Pristega gdje se odvila akcija, rukovodio načelnik, odnosno sudjelovao načelnik policijske uprave Zadar, Brzoja Ivan. Đuro Župan je bio zapovjednik specijalne jedinice policije Zadarske uprave i mislim da bili smo zajedno i na večeri sa pokojnim Mirom. Iza toga dan ili dva on je po zapovjedi iz Splita dobio zadaću bojišnice prema Pridragi, Kruševu i Obrovcu. Tako da je kompletno s jedinicom bio na tom području jer je u to vrijeme bila 4. brigada već u Kruševu i kompletno zaleđe 4. brigade je držao Đuro sa jedinicom. Tako da je te dane non stop bio na terenu. Govorite o danu pogibije. Ja točno i ne znam, niti vjerujem da zna i Đuro Župan točan dan pogibije Mire Barišića. Mislim da to zna samo skupina koja je bila zajedno sa Mirom. Mi znamo, a i mislim da je Đuro obaviješten, tek kad je ovaj momak obavijestio mene što se dogodilo dan ili dva prije toga. Tako da mi niti smo znali za akciju. Oprostite, prije čega? Ovo što sam rekao, da dan ili dva prije nego je mene obavijestio momak ovaj iz skupine Mirne, što se dogodilo, mi za tu akciju uopće nismo znali. Tako da te dane jednostavno nismo znali što se događalo na području gdje je navodno Miro poginio. A u to vrijeme je jedinica zajedno sa zapovjednikom bila u Pridrazi. Znači, vi čak ne znate ni dan točno kada je Miro poginuo ovdje? Ne, mi nismo uopće bili upoznati za akciju, niti znamo točno dan kad je poginuo. Ja znam dan kad je mene obavijestio momak iz Mirne skupine da je, mislim da je to dan ili dva prije,
me obavijestio da je akcija, da je u akciji na području Vrane ili prema Miranjama da je došlo do pogibije Mira. Tako da mi uopće nismo znali točno ni kad je, ni što se događalo na tom području. Ove tvrdnje su očita laž, jer znamo da je Đuro Župan znao vrijeme, mjesto i smisao akcije, a isto tako i ostali, uključujući Brzuju i njegove ljude u policijskoj upravi Zadar. Isto tako znademo da je Brzoja od Nikole Krište odmah poslije akcije u Ferijalnom savezu dobio sve informacije o toku i ishodu akcije, o čemu on sada daje potpuno oprečne izjave. Nakon dvije večeri, nego što smo se sastali sa Mirom Barišićem, jedinica Đure Župana je bila po zapovjedi, ne znam čijoj i kako, bila premještena u Pridragu, u zaselak Kokići. A s obzirom da sam ja, kao što sam prije rekao, na određeni način sudjelovao u formiranju te jedinice po nekoj političkoj liniji i da poznajem sve dečke i da smo ih na određeni način i birali i sakupljali, ja sam bio vrlo blizak toj jedinici, tako da sam uglavnom bio s njima. I cijelo to vrijeme, dakle sljedeća 2, 3, 4, 5 dana, Đuro Župan, niti itko od njegovih se nije maknuo sa tog položaja i sa te pozicije. I kad sam već tu i kad daje nekakvu izjavu, to je očito u svezi sa napadima na Đuru Župana. Ako sam mu išta siguran u vezi ove, ajmo reći, misteriozne smrti, jer izgleda da to postaje pomalo i misteriozno, jer nije rasvjetljeno do kraja, bar ne sa strane službenih organa, onda sam siguran da Đuro Župan nema, ama baš nikakve veze s tim. Nije mi poznato zato što sigurno nije imala, tu noć nije imala akciju jedinica Đure Župana, jer je jedinica Đure Župana u to vrijeme nalazila se u Pridragi. Te dane sam posjetio, u nekoliko navrata sam posjetio jedinicu i znam da niko od momaka nije tog trenutka bio na terenu, a onda, naime, poslije sam se informirao i na drugi način. Postoji u jedinici dokumentacija koju vodi jedna gospođa Ljilja, vodi dokumentaciju gdje sve i jedan pokret jedinice, ta dokumentacija nije dostupna svakom. Osim svog angažmana u jedinici Đure Župana i njegove navodne, stalne prisutnosti u njoj, Martin Dražina je odmah poslije akcije u kojoj je Miro poginuo provodio vlastitu istragu. Ali ne u vezi Mire, jer o tome su se brinuli Zagreb i Brzoja, nego o događajima u Pristegu gdje je Zdeslav Turić, Beban i Mile Pandžić dočekani i ubijani. Na pitanje što zna o Mirinoj pogibiji, o čemu je sigurno bio odmah informiran, Dražina kaže. Pa vidite, to je, ništa pouzdano ne znam. Ništa pouzdano ne znam i sve što bih rekao, to bi bila interpretacija ili reinterpretacija nekih događaja i događanja. Ja znam da je kod mene došao jedan moj mještanin. Ja sam naime rođen u selu Pristeg, bivša općina Benkovac. Na suprotnoj strani su srpska sela Ceranje, Miranje i tako dalje, a i moje rodno selo je pola-pola. Da mi je došao jedan dečko iz sela i rekao, izgleda da je Čmile, naime, mi smo ga tako po nadimku zvali, Mile Pandžić poginuo. Što je meni je bilo ovako dosta zaprepašćujuće, otkud on, što on, kako, zbog čega. Kaže, bio je sa nekom dvojicom dečaka u selu, u crnim majicama, išli su na srpsku stranu, čula se nekakva pucnjava i izgleda da je on poginuo. Jel? Naravno, nije mi bilo uopće jasno zbog čega, kako, na koji način je poginuo. Otišao sam u selo i pretpostavljao da bi to možda moglo biti nekakva akcija, s obzirom da sam znao da je Miro Barišić tu, na ovome području. Kasnije se, nažalost, ispostavilo nakon nekoliko dana da je to točno. I s obzirom da sam imao veze sa MUP-om, sa načelnikom policije, brzo sam saznao da je Miro Barišić poginuo, jel, što je tako bilo
vrlo tužno i zastrašujuće i tako dalje. Jeli? To su ta moje saznanja. I dakle, nakon jedno 4-5 dana, mislim, ovo nisam baš siguran 100%, mislim da me nazvao načelnik policije i da je i kazao mi je da je dobio informaciju da je bilo pucanja na predjelu Ceranja, dakle odmah to je mjesto do Pristega, i da iz tog, nakon tog pucanja da se Miro nije izvukao, da se nije vratio. Drugi dan smo Martin Dražina i ja otišli u Pristeg i počeli smo prikupljati od ljudi tako neke informacije da bi saznali što se događalo, što je bilo i tako. I tu smo saznali da je Miru vodič bio čovjek, pokoj mu duši, on je poginuo isto u vrijeme te akcije, Mile Pančić, da je bio vodič. Međutim, od ljudi smo isto tako, naime iz tog Pristega je i Martin Dražina, koji je išao sa menom i on poznaje ljude i zbog toga je on išao sa menom. Tako, ljudi smo saznali, ja sam saznao da vodič nije bio baš osoba koja je trebala biti izabrana, jer je tako, Mile je po mojim saznanjima bio osoba koja je težije uvijek nekom isticanju. Volio se pokazati u društvu viđenih osoba, volio je to prenaglašavati. A s obzirom da je Pristeg mjesto gdje je stanovništvo miješano, otprilike pola-pola, koliko ja znam, tako negdje, pola-pola, dakle, Srba ima dosta. On je, da bi se pokazao, da bi mogao kasnije pričati da je bio u društvu sa Mirom Barišićom, on je jednostavno previše se šetao po mjestu sa dečkima pokojnog Mira. A dečki su imali crne uniforme, što je po svemu sudeći, to je moje osobno mišljenje, mislim da je to kod Srba pobudilo podređena razmišljanja, strah da bi moglo se napraviti možda neka akcija i možda, moguće da su i oni bili ti koji su dojavili svojima da se pričuvaju ili tako. Ovo su sad opet insinuacije koje bi trebale svaliti krivicu za pogibiju ove trojice na njih same, jer su se navodno šetali po srpskom dijelu sela u crnim uniformama i na taj način otkloniti sva razmišljanja o tome kako su oni uistinu nastradali. Njihove instrukcije definitivno nisu bile nekakvo šetanje po Pristegu, jer je njihova točka djelovanja bila izvan naselja, podaleko od srpskih linija. Ja sam Zdenko Pančić, brat pokojnoga Mile Pančića. Možete nam opisati što znate o smrti pokojnoga brata Van i njihove skupine? Ovako, po dolasku Mile i dvojice njegovih prijatelja najprije su se predstavili kao radne kolege. Tu smo proveli dva dana. U međuvremenu za ta dva dana nigdje se nije izlazilo. Kad je taj slučaj se desio, a dan poslije negdje Miro pogija, poginu su ova tri dečka, njegova suborca, jel? I brat od jednog pokojnog Mile Pančića, čini se da mu ime Zvone, on je došao u Drage i tražio mene. Ja nisam ni znao tog dečka. A što se tiče samog Mile Pančića, ja ne znam ko je njima rekao za njega. Ja nisam, koliko ja znam. A da samo kažem dvije riječi o Mile, da je bio iskren, pošten i pravi Hrvat. Iako će sada se čuti razno razne priče. To su laži i omamljivanja. Mile je garantiran životom svojim bija pravi Hrvat. U to sam 100% uvjeren. A sada pričaju oni koji nisu ni danas nisu svjesno nacionalno, oni pričaju kontra Mile, kako Mile nije smija ići sa Mirom, jer na kraju kreva Mile nije ni bija s Mirom. Vratimo se opet na izručenje Mirinog tijela, gdje Lekić tvrdi da je izručenje organizirano iz Zadra preko policijske uprave
i da ne zna kako, dok Nikola Krišto, koji je zajedno sa njim bio u Zagrebu, tvrdi da su to učinile vlasti u Zagrebu, jer su rekli da su u Zagrebu bili sa vojnim vrhom na dogovaranju. O čemu su se dogovarali nije rekao, ali službene vojne vlasti su u prvom redu tada novo imenovani ministar obrane Gojko Šušak, koji je Miru poslao u ove akcije. Da li ste dobili neke upute iz Zagreba od nekoga? Ne, sa Zagrebom glede toga nisam uopće kontaktirao. Vjerovao sam momku iz skupine sa Mirom. Inače je bila zamolba da je to sve što mi trebamo učiniti. Da, znači, zbog kontakata izvučemo tijela poginulih, da se izvrši pregled Leševa i da će oni u svojoj režiji angažirati prijevoz za Zagreb. Sa kim ste pregovarali sa srpske strane? Mislim da je kontakt uspostavljen tada sa komandantom garnizona Benkovačkim Čečovićem. Mislim da je to bilo s njim i da je upravo u tom razgovoru da je nakon dan ili dva da su tijela dovežena, da li preko Zemunika, mislim preko Zemunika. Najmisterioznija stvar u ovome, sad osim smrti Mire Barišića, je samo njegovo izvlačenje. Jer kasnijim istraživanjem koje smo mi saslušavali, kad smo saslušavali četnike koje smo zarobili gore iz tog mjesta, pa kad smo ih pitali o tom slučaju tada i tada koji je bio, on njima je poznato bilo taj slučaj kad je Miro poginuo i oni su rekli da niko nije htio nositi mrtvo tijelo mirno jer se je već čulo, jel? I da je osobno jedan oficir jugoslavenske vojske, vjerojatno Kosa, da je on osobno uzeo mirno tijelo i da ga je donio na našu stranu, jel? Što je se poslije logičko pitanje zašto je to napravio, jer je vjerojatno imao razloga da to da isporuči tijelo. Jer smo mi u Zagrebu nekim ljudima kazali ako se tijelo ne isporuči da ćemo mi napraviti veliku odmazdu za Mir. Znači, očigledno da su oni sa nekim bili u vezi. Jel? Da li se zna ime toga oficira koji ga je... Mislim da se Ristić zove, ali imamo to zapisano u izvješćima. Mislim da je Ristić. Da li su Srbi znali koga isporučuju? Ti seljaci nisu znali, ti četnici nisu znali. Ali očito je oficir znao, kad se potrudio da ga, da ga osobno nosi. Srbi su objavili nešto na radiju? Srbi su objavili nakon par dana kratku vijest da je Miro Barišić poginuo i ništa više. Oko toga nisu pravili veliku reklamu i što je isto čudno. Jel? Da li su Srbi znali koga imaju u svojim rukama? Ne. Nisu sigurno znali, bar što se mene tiče i moja saznanja, dosta dugo na ovom području, a i u kontaktima i preko radio uređaja, kontakti koji su znali bili u vidu zafrkancije, međusobnog komuniciranja, da bi sigurno bilo kakvom gestom dali do znanja da se radi o pogibi Mire Barišića. Javili su nam da je tijelo dole i da možemo doći dole. Kad smo došli u Zadar, tijelo je već bilo zalemljeno u limeni sanduk i radi toga što je bilo u stanju očitog raspadanja, 5 dana je prošlo, bile su strahovite žege i ono je zalomljeno, moralo se prevoziti u Zagreb. Zašto se je tijelo moralo prevoziti u Zagreb? Prirodno bi bilo da je Miro sahranjen u svom rodnom mjestu u obiteljskoj grobnici. Što se je to Lekić dogovarao u Zagrebu, rekavši dogovarali smo se što ćemo i kako ćemo? A ako je sanduk bio zalemljen, zašto je Lekić išao naokolo i savjetovao, to jest nagovarao sviju koji su poznavali Miru, da ne idu gledat Mirino tijelo jer da izgleda strašno? On je to mogao znati samo ako ga je vidio. A ako je bilo zalemljeno, onda on to nije mogao znati, niti je bilo potrebno ikoga uvjeravati o tome da ne ide gledati. Međutim, tijelo je isporučeno i po Srbima dovedeno u mrtvačnicu Zadar, u režiji Ivana Brzoje. I sad se oko toga tijela obavija veo tajnovitosti, najizričito naređenje iz Zagreba i sve vezano za slučaj Miro Barišić je tretirano kao državna tajna.
Dobili smo informaciju čvrstu da je mirno tijelo bilo organizirano primo predaja iz Zagreba i u biti da ga izvuku od četnika. Znači, da li je to istina ili nije? Kako nisam razumio iz Zagreba? Da je Zagreb bio nadležan za pregovore sa četnicima, a ne vi ovdje, kako vi kažete, imamo neku informaciju. Ja to ne znam da li je i s kim i ko iz Zagreba pregovarao. Ja znam i to sam rekao da sam ja zamoljen od momka koji je bio u skupini sa Mirom da to napravim, da sam u tom smislu i razgovarao sa komandantom Čečovićem i da je po tom osnovu tijelo i došlo. Da li je još neko razgovarao, ja zaista ne mogu to reći. Da li vam je poznato zašto niko od mirnih poznavalaca obitelja ili bližih prijatelja nije bio pozvan da identificira tijelo pokojnog Barišića? Ne znam, već sam i prije napomenuo da sam isključivo poštivao zahtjeve i molbu dotičnog momka koji se meni obratio. Sve ostalo je bilo u njegovoj režiji. Tko je bio prisutan pri primopredaji? To vam ne bi znao reći. Mislim da je samo osiguranje bilo vozila da su oni dovezli tijelo u mrtvačnicu na groblje. Znači, vi niste bili prisutni? Nisam ja bio prisutan. Da li ste vi vidjeli mrtvo tijelo pokojnog Barišića? Ne, nisam vidio mrtvo tijelo Barišića. Možda mi je čak i drago što nisam vidio, jer sam jednostavno tada nisam želio vjerovati da je poginio. I dosta sam dugo živio u uvjerenju da nije poginuo. Ivan Brzoja tvrdi da se nije moglo ići po Mirino tijelo jer da Srbi nisu htjeli garantirati sigurnost. Ali oni, u dogovoru sa Brzojom, koji je organizirao izručenje, mogu slobodno doći bez da je on prisutan ili uopće ima pojma tko je bio prisutan. Znači, Srbi dolaze i odlaze kako žele. Nikola Krišto sa svoje strane tvrdi da je kapetan Kosa Ristić osobno donio tijelo na hrvatsku stranu i da nije dovezeno autom Crvenog križa iz Benkovca, kako to tvrdi Brzoja. Dakle, nikakvih preciznih informacija. Brzoja nema pojma o intervenciji Zagreba. On je organizirao isporuku tijela, ali ne zna tko ga je nikako isporučio. On čak ne zna da li je itko bio prisutan, osim da je tijelo dovezeno u mrtvačnicu Zadar. Također ne zna tko je identificirao tijelo, iako je identifikacija organizirana od Marinka, koji po nikakvoj dužnosti kao vlasnik restorana nije to mogao raditi, osim ako je za to dobio naređenje od samog Brzoje, župana, Dražine ili iz Zagreba. Jer sad Klapan uz pomoć Lekića organizira tu takozvanu identifikaciju tijela koja je izvršena bez prisutnosti ikoga koji je poznavao Miru i mogao potvrditi identitet. Istu tu večer, nakon što je isporučen, istu večer je ravnatelj Zadarske bolnice, doktor Dominis, i šef internog odjela u Zadarskoj bolnici, doktor Kujundžić Stipe, došli su kod mene, jer smo dosta dobri prijatelji, a oni su na neki način su znali te dane, dok smo mi skupili informacije, smo kontaktirali malo sa njima, pričali i tako. Jer su bili uključeni, njih dvojica su bili uključeni u specijalnu jedinicu Zadarske policije. Oni su došli kod mene da bi ja na neki način identificirao tijelo pokojnog Mira. Nakon čega sam ja nazvao, mislim da dođe to Netijak. Te rodbinske veze mi ne iđu baš najbolje. Ljubu Bungura u Pakoštane, a u to vrijeme je bio i brat pokojnog Mira u Dragama, Joško. Nazvao sam njega da bi se našao možda sa njim i sa Joškom, da bi oni mogli ili identificirati ili da bi mogli dati informaciju po čemu možemo prepoznati pokojnog Mira. Pa slušajte, meni uopće niko nije pozvao da vidim brata, nego sam preko jednoga prijatelja dobio kao jedan poziv da ima jedan čovjek koji bi želio nešto reći u vezi bratove smrti. Tako da sam ja posljednja, mislim, par dana došao u Zadar sa tim prijateljem
u jedan kafić u centru Zadra, a po razgovoru ovoga prijatelja koji me doveo, taj je čovjek ima jedan lokal, restoran u Zadru gdje je Miro večerao zadnju večer čak sa Đurom Županom. Marinko, restoran Marinko. Marinko, šef se zove Marinko, da. I Marinko me pitao, kao Miro se nalazi u bolnici, mi bi želi znati kakve ožiljke imali nekih posebnih dokaza da se može znati da je to Miro. Da sam ja rekao da ima poseban ožiljak tu ispod oka, na nosu i da imao ove zadnje dane ima veliki križ na prsima sa raskršćem. On kaže, on je sigurno to on, to on tako izgleda i da ima samo jednu ranu. Sad on je navodno rekao da ima sa lijeve strane. Onda su mi oni dali informaciju, Ljubo i Joško, dali su mi informaciju da ga možemo prepoznati po ožiljku kojega je imao, mislim sa lijeve strane. Mislim sa lijeve strane, otprilike od pola nosa na lice u dužini otprilike 4 cm. I imao je ožiljak između, na sastavu obrva. Tako da smo mi njega i na osnovu tih informacija od Joška i od Ljube. Tome smo ga prepoznali i onda odgovarala je visina. Na koncu nije bilo sumnje, u samom početku smo znali da se radi o njemu, međutim ipak nam je trebala neka potvrda za koju se možemo čvrsto uhvatiti. A čudi me zašto su dolazili na taki način da me pitaju zašto me nisu doveli da vidim u bolnici brata, da utvrde da li je točno on. Tako da je taj, ne znam, sumnjiv mi je i taj razgovor sa ovim šefom od tog lokala. A taj šef navodno lokala kasnije rečeno da je čak Miro posebno razgovarao i da je Miro bio od te grupe sa večere odvojen i da je razgovarao sa Đurom Županom na samo čak pola sata. Ali prve sumnje su mi se javile da nešto nije u redu. Nakon Mirove smrti niko se nije našao dostojnim, odnosno za potrebnim da upozna nas sudionike akcije kako je izručeno Mirovo tijelo, kada je bio prvi pokop, i tu se već počele sumnje neke javljati. Nakon 3, 4 ili 5 dana, ja vam stvarno to sad ne bi točno znao reći, ali koliko dana je navodno tijelo bilo izručeno iz Crvenog križa iz Benkovca u mrtvačnicu u Zadar. I tako ja sam razmišljao da bi išao pogledati Mirino tijelo, međutim Antonio Lekić mi je sugerirao da ne idem gledati jer da izgleda užasno. Da izgleda užasno i da mi je bolje da ga zapamtim kako mi je bio u sjećanju. Dok bi godinu dana poslije toga, kada je bila sahrana u Zagrebu, gdje smatram da sam svakako bio trebao biti prisutan na tom uviđaju i tako, da mi se uopće ne bi bio izvješćen o tome, nego da bi mi se reklo da me nisu mogli pronaći. Jednostavno da me zaobiđe opet to. Tako da nisam niti taj puta vidio Mirino tijelo. Jedino iz svih zaključaka kojima sam došao i s kime sam god pričao, svi kažu da niko nije vidio tijelo. Jedino Antonio Lekić koji mi tvrdi i Ivica Drviš da su vidjeli tijelo. Tako da to čak ne znam šta i kako, ali isto mi pobuđuje sumnju da nešto tu nije u redu i neštima. I onda je meni rečeno i Slavici, ženi mu, da sutra idemo u Zagreb, da će se Mira zakopati tajno u Uroševcu, a to je navodno bila je njegova želja. Ako pogine, da njegovi borci ne znaju za to, nego da se drži u tajnosti dok rat ne prođe. Tako da smo ja i Slavica avionom došli u Zagreb, a Miro je odveden navodno iz Zadra i to ja mislim da je bio u auti Toni i Ivica Drviš. I ospavali smo tu večer,
u Tonijevoj kući i ujutro kad smo se probudili, navodno Toni i Ivica su rekli da iđu oni obaviti tamo u mrtvačnicu da vidu gdje će naći grob i da obave sve ostale stvari koje treba za pogreb. Poslije dva sata su došli i rekli su meni: Joško, ako želiš vidjeti Mira, možeš, ali mi preporučujemo i želi bi, pošto Miro ne izgleda baš dobro, da su već navodno crvi, da su mu, da je po crncavi, da su mu crvi ušli u oči, da bi pametnije bilo da ga ne pogledamo, ja i žena mu. Iz opisa isporuke tijela i takozvane identifikacije jasno je da se je htjelo izbjeći da bi itko ko je osobno poznavao Miru vidio to tijelo, a Marinko Klapan je od Mirinog brata Joška tražio elemente prepoznavanja da bi ih onda ispričao liječnicima koji su trebali identificirati tijelo, ne obducirati, samo identificirati po informacijama dobivenim od treće osobe. Nijedan od liječnika prisutnih na identifikaciji nije Miru vidio živog. S obzirom na sve okolnosti, možemo se pitati da li se je uopće radilo o identifikaciji ili su te informacije njima trebale da bi identifikacija na papiru izgledala korektno i ostavljala dojam da se radi o pravoj osobi. Jer konačno, da li se takve beznačajne stvari kao ožiljci mogu uopće vidjeti na tijelu koje je bilo u tako lošem stanju, kako to Lekić tvrdi? Znači, tijelo je samo pregledano u Zadru, dok se je obdukcija i sve ostalo trebalo obaviti u Zagrebu, izbjegavši tako svaku mogućnost prepoznavanja ili neprepoznavanja. Miro je pod izlikom da je to bila njegova želja tajno i na brzinu pokopan pod krivim imenom, da bi se poslije godinu dana otkopao kad osim Lančića nije više bilo moguće puno toga vidjeti, ali ni tada nitko osim uvijek istih, Lekića, Drviša i Pašalića, nisu mogli vidjeti tijelo. Treba još odgovoriti na pitanje rana ili rane od koje je umro Miro Barišić i tog Lančića sa križem, čije porijeklo i uloga su vrlo mistični. Tijelo koje je dobiveno od Srba imalo je samo jednu prostijelnu ranu, to tvrdi Marinko Klapan kao očevidac, a i liječnici koji su ga pregledali. Na jednom tijelu koje je u takvom obliku, teško je zamijetiti neku ranu, znate. Tu jednostavno pranjem patolog je to ostranjivao i ustanovio je da je pokojni Miro dobio metak od prilike, samo što nije, ne mogu to sa sigurnošću tvrditi, da je rekao, on je dobio otprilike, ispod srca je dobio metak i taj metak je izašao negdje od traga. I to je jedina rana koja je tog trenutka, koju je on tog trenutka konstatirao na Mirovom tijelu. Kasnije sam čuo od... Samo prosto, da ste vi to vidjeli? Ja sam vidio, on je meni pokazao gdje je pogođen. Gdje je pogođen. I vidio sam ranu koja je bila od prilike ispod sice, recimo jedno 5-6 cm tako dolje, možda i 10. Nije bilo nikakvih drugih vidljivih rana? Nikakvih drugih vidljivih rana. Kasnije sam, to ne bi mogao sa sigurnošću kazati, sam čuo ili od Dominisa ili od Kujundžića, čuo da je imao i jednu laganu ranu, ali da je to više okrznuće bilo nego rana. Negdje u predijelu kuka, bedra, otprilike tako tu negdje. To ja to nisam vidio. Dakle, rana od koje je Miro podlegao je sigurno ta rana. Drugih rana, dakle, kasnija pričanja, kasnije iznošeni podaci u novinama koje sam pročitao, ne znam, čini mi se, u Panorami ili tako, neki polužute novine, sam pročitao gdje je Miro dobio Rafal, međutim, ne radi se o Rafalu, moguće da je to metak iz Rafala. Međutim, na Miru nije bilo više tih rana i to je sigurno tako. Što da kažem, naime, Miro je, možda je važno spomenuti da je Miro pronađen potpuno gol i to je pronađen iznad Vrane, iznad sela Vrane. Na te tvrdnje Zrinko Šarić odgovara. Jer vidite, kad je za to tijelo, ja ga nisam išao vidjeti. Na obdukciji nisam bio.
raspoznavanju tijela nisam bio. Tako da ne mogu reći da li je on bio ili ne. Ali, kažem vam, opet ponavljam ono što sam već prije rekao, nakon čovjek koji je došao nakon godinu dana ozgo od njih, naš čovjek Hrvat koji je živio gore u tome selu gdje je bila samo jedna kuća naša, koji je došao nakon godinu dana, on je rekao da je bio gori jedan čovjek, da je poginuo, da je bio gori oko 2 tjedna, znači oko 14 dana, 2 tjedna je bio gori, da je smrdio, da je njih sve vodilo da ga vidu, da ga poznaju. A ovi su opet tvrdili da je nakon četvrti dan da je došao u Zadar, da se tijelo vratilo u Zadar. Znači to se ne slaže, to znači neko laže. Potom izgleda da ti sumnjaš da je njegovo tijelo u njegovom grobu? Ja sumnjam i stojim iza toga da nije njegovo tijelo uopće u hrvatskim rukama, da nije uopće njegovo tijelo na Mirovoj. Ja sam čak i predlagao da idu Mirovo, a znaju gdje je ostao, da idu Mirovo tijelo sami izvući. I sad navodno je bilo govora da bi oni mogli da će pokušati tijelo izvući. Sad za tijelo je čak rečeno da će oni preko generala i nekoga na svoj način doći do tijela. A kako je tijelo došlo u Zadar i na koji način i ko je bio prisutan na redukciji, ja ne mogu puno reći, samo mogu reći da je jedan doktor koji je tvrdio da je vidio Mira tamo, a zove se Vukić Luka. Da je on isto vidio na ono da je rečeno da je to Miro Barišić, da je pozvan sa 4 ili 5 doktora u noći tajno, da pogledaju i da samo potvrde i da kažu da je Miro Barišić mrtav i da je tu. I čak je taj doktor rekao, ali da je bio presvučen skroz, da je, kaže, bio u čitavom kompletnoj hrvatskoj uniformi, tako da nisu puno toga vidjeli, samo prsa i glavu, ali kaže, koliko je mogao primijetiti, bio je samo jedan metak sa desne strane ispod srca. A sad ne mogu, ja sam čak postavljao pitanje da li je mogao vidjeti da li je metak ušao s leđa ili sa prednje strane. Ja mislim, koliko se sjećam, rekao je da nije mogao vidjeti, da ne može to potvrditi. Ali je rekao da ima jedan samo metak i to ispod srca sa desne strane. Kako su oni mogli napraviti identifikaciju Mire? Kako oni znaju da se uopće radilo o Miri, pošto ni jedan od njih nije nikad Miru vidio živog? E to ja ne znam. To bi trebalo pitati pojedino sve doktore kako je nje rečeno i ko nje rekao i ko ih je pozvao. A ja sam bio tu i znali su za mene i znali su za familiju. Zbog čega i zašto mene nisu pozvali? Je li vam poznato da je još netko vidio mrtvoga Miru? Pa mrtvog Miru je vidio, dakle, kad je došao 5 dana prije toga onaj čovjek koji je vršio obdukciju, to je čovjek patolog iz Zadra, zatim određeni ljudi iz policijske uprave Zadar, ne znam točno koji, i najvjerojatnije njegov brat, nekoga je morao prepoznat i reći to je Miro. Da bi mogli odgovoriti na to i druga pitanja, morali smo dobiti potvrdu od liječnika koji su bili prisutni na identifikaciji i potpisali dokument o identitetu. Dobili smo ime doktora Lovre Vukića, kojega smo u ponedjeljak 23. januara 1995. posjetili u njegovom domu i tražili da svjedoči pred kamerom onome što je vidio i doživio. On je odbio dati intervju u kameru, ali je rekao da je usred noći bio pozvan u bolnicu na patologiju gdje su on i još 2 liječnika trebali identificirati tijelo Mire Barišića. Kako ga nitko od njih nije poznavao, to su napravili na osnovu opisa koji je došao iz Zagreba. Nitko od prijatelja ili obitelji nije bio prisutan. Morali su položiti zakletvu da bez dozvole neće nikome otkriti što su vidjeli, jer da je to državna tajna. Rekao je da su svi relevantni dokumenti o nalazima poslani vladi. Od doktora Vukića dobili smo imena ostalih liječnika koji su prisustvovali identifikaciji. U srijedu 25. januara oko 22 sata nazvali smo doktora Kujundžića, koji je rekao da nije vidio Mirino tijelo, ali da ga je vidio doktor Dominis, koji mu je u razgovoru rekao da je tijelo imalo samo jednu prostrijelnu ranu negdje ispod srca, od koje nije odmah umro, nego je iskrvario. Pregledao ga je patolog doktor Duela, a da je obdukcija izvršena u Zagrebu.
U četvrtak 26. januara nazvali smo primarijusa doktora Dominisa, na kojega nas je uputio doktor Kujundžić. Doktor Dominis je bio zbunjen, čak šokiran našim pozivom, nije nam ništa htio reći i na kraju je nijekao da je uopće vidio tijelo Mire Barišića. Iz nekog razloga se je bojao o tome čak i razgovarati. Isti dan nazvali smo doktora Dujelu rekavši, iako to nije bila istina, da nas je na njega kao patologa uputio doktor Dominis. On je isto tako bio zbunjen našim pozivom rekavši da samo obitelj ima pravo postavljati pitanja. Pitao je tko smo mi, pošto smo mu dali informacije, rekao je da je prisustvovao identifikaciji, ali ne obdukciji jer je ova izvršena u Zagrebu. Osim toga rekao je da to nije bilo oficijelno nego na zamolbu doktora Dominisa koji ga je zamolio da bude prisutan. Nije nam htio reći koje rane je vidio jer da to nije bila svrha identifikacije te da je tijelo bilo u lošem stanju. Dakle, ni jedan od liječnika koji su prisustvovali identifikaciji nije htio, to jest očito nije smio nam dati bilo kakve informacije u kameru jer su, kao što smo već napomenuli, sve činjenice vezane za smrt Mire Barišića klasificirane kao državna tajna. Đuro Župan, kojega smo pronašli u Beču gdje živi od 1992. godine i koji nam je tom prilikom dao intervju na inicijativu Marinka Klapana, tada nam je obećao da će on privoliti doktora Dominisa da nam dade intervju, što se i dogodilo. Poslije kraćeg vremena dobili smo obavijesti Zadra da je doktor Dominis spreman dati intervju u kameru. Doktore Dominis, vi ste identificirali tijelo Mire Barišića kada je bilo ovdje u Zadru. Možete nam o tome nešto reći? Ko vam je dao nalog da to napravite i šta ste vidjeli? Da, meni je usmeno, ja mislim, dao opis i ovo bio sam si sa Stipo Kujužinće kod Marinka Klapana gdje su mi rekli da bi trebalo da su dovezeni neki naši ubijeni ljudi i da bi trebalo ići u mrtvačnicu i vidite opis tih ljudi. Ja sam o tome obavijestio doktora Dujelu. I tu je bio prisutan još doktor Vidušić. Pa imamo budući da poznate ljude koji drže ključeve od mrtvačnice na groblju. Pozvao tog čovjeka koji je otvorio mrtvačnicu. I tamo smo zatekli u jednom sanduku leš koji je bio već mumificiran, bio je crn, već su crvi izlazili iz njega, koji je imao jednu ranu pod lijevom dojkom, bio je u jednoj crnoj majici, imao je zlatni lančić sa križem, imao je jedan ožiljak na koji su mi prije na lijevom obrazu, na koji su mi prije dali, sugerirali da to pogledam jer da bi se moglo raditi o pokojnom Miru Barišiću. Donji dio tijela je bio u hlačama i na nogama imao visoke tenisice, tako nešto u tome. Nakon toga smo otišli nazad i taj opis sam prenio Marinku Klapanu. Da li ste vi službeno to radili ili samo na inicijativu Marinka Klapana? Ha, ništa službeno, znate, nikakvih dokumenata ja nisam imao ni službeni, nisam ja ikome davao službeni, nego ja sam bio u to vrijeme ravnatelj medicinskog centra. I to je tako bilo. To je tako se radilo da se ne daje puno u javnost, da se ne daje nikome ništa, nego to samo ljudima koji su i poznavali Mira pokojnog i tako je. Nijedan nema svjedok koji kaže da je vidio tijelo Mire Barišića koji su ga poznavali od prije. Pa nas interesira da li je vama poznato zbog čega bi ga vi identificirali koji ga niste poznavali? Ja sam bio ravnatelj medicinskog centra u to vrijeme. Tako mi se obratili ljudi koji mene isto poznaju, da odem gore na groblje, na mrtvačnicu i da vidim je li to, ja ga nisam poznao.
Da li je poznato da li je neko bio drugi od ljudi koji su ga poznavali, jer tu je bio Mirin brat, su borci koji su bili s njime i mnogi drugi koji su ga znali? Pa su možda... Ja to ne znam. Postoje neke informacije koje je čak rekao, ali ne pred kamerom, i doktor Vukić, gdje kaže da je to bila državna tajna i da su oni dali zakletvu da neće nikome reći šta će biti. Da li je vama netko rekao nešto slično? Nije mi niko ništa rekao da to treba biti neka državna tajna, ali svakako da se to ne treba širiti, da tako može u jednom užem krugu biti i da se uglavnom ne priča drugim kolegama i tako. Znači, po onome što ste vi vidjeli, samo je bila jedna rana na tijelu? Samo jedna pod lijevom dojkom. Doktore Dominis, da li vam je poznato tko je vršio obdukciju tijela pokojnog Barišića i gdje? Ja to ne znam vam odgovoriti. Navodno je pod drugim imenom trebao biti prebačen na sudsku medicinu u Zagreb. Ne znate više ništa o tome? Ništa, ja više ne znam o tome, jer ja sam bio samo tih par minuta, pogledao tijelo i otišao nazad. Doktore, da li je bio praksis u Zadru za poginule hrvatske vojnike da se vrši obdukcija ovdje ili negdje druge, za one koji nisu bili odavde? Glavno, svi poginuli vojnici bili su obducirani u medicinskom centru Zadar. Da li vam je poznato zbog čega to nije bio Miro Barišić? Ja vam na to, meni to nije poznato, pa vam ne mogu odgovoriti ni da ni ne, ali... Možda vam treba reći da on je bio među prvim našim koji su došli kao stradali u borbi sa Srbima. A je li zbog posebne važnosti on prebačen u Zagreb, i to vam ja zbilja ne mogu reći. Pošto ste vi deficirali tijelo i vidjeli da postoji jedna rana, da li vam je, možete opisati ranu, kakova je bila, točno gdje je bila, kolike je veličine je bila? Ona je bila tako ispod lijeve dojke, malo prema medijalno. Točnih dimenzija ja vam ne mogao reći, ali tako, bila je par centimetara velika sa uvrnutim rubovima prema unutra. Gdje nije bilo tragova baruta i... Tako da se ne bi moglo reći da je izbliza, a kako je nastala to, ja nisam ni stručnjak za to, tako da ja i ne bi mogao nešto posebno reći. Da li znate da li je to ulazna ili izlazna rana? To ne znam, ne mogu reći to. Jedni pričaju da ima rafal preko cijelog tijela, drugi pričaju da ima samo jedan metak u srcu, treći pak pričaju da je prostreljen s jednim metkom kroz glavu, ali poklapa se više manje u svim tim izvještajima, se poklapa priča da je duga devetka. Što znači da je bila pucano iz blizine. Pa pucano iz blizine, dosta blizine. Da. Nije bilo iz daleka. Kad sam je bilo krenuti više leđima k njima, nego, jer kako sam njega ponosio, tako je uvjetio na sve rafale, ne? U tom trenutku više niko nije pucao po nama. E sad tu ima nelogičnosti. A vatra je mogla doći iz pravca iz kojeg se naši dječi povukli. Ali vi vjerujete u izdaju da je bila izdaja? Vjerujemo u izdaju, sigurno. Apsolutno. Iz svega ovoga se jasno vidi, kako je rekao Boris Prebeg, da nešto ne štima, ili točnije da ništa ne štima. Zapravo sve ovo što smo čuli samo potvrđuje sumnju da su naredbodavci iz Zagreba pod svaku cijenu htjeli spriječiti da nešto ne bude otkriveno. A to nešto može biti ili rane od kojih je Miro podlegao, ili stvarni identitet tijela koje su ovi doktori pod zakletvom i instrukcijama iz Zagreba identificirali kao Miro Barišić. Osim toga, Dominis govori o mrtvačnici kao mjestu identifikacije, dok ostali kažu da je to učinjeno u patologiji bolnice u Zadru. Dominis također tvrdi da je Miro bio u crnoj majici, dok drugi tvrde da je bio presvučen u hrvatsku uniformu. A ako je bio u crnoj majici, kako je Dominis mogao vidjeti prostijelnu ranu?
Domenić u svom intervjuu koji je dao na inicijativu Marinka Klapana, a sigurno uz suglasnost Brzoje i Dražine, spominje Lančić koji Lekić i ostali sa oficijelne strane ističu kao glavni dokaz da se radi o tijelu Mire Barišića. Iz razgovora sa svjedocima izgleda da je taj Lančić Miro počeo nositi kratko prije akcije u kojoj je poginuo. Tko je Miri dao taj Lančić? Poslušajmo opet što je Joško Barišić rekao Marinku Klapanu kad je ovaj od njega tražio elemente prepoznavanja. Da sam ja rekao da ima poseban ožiljak tu ispod oka, na nosu i da ima ove zadnje dane ima veliki križ na prsima sa raskršćem. Boris Prebek sa svoje strane tvrdi da je on prije akcije vidio Lančić kod samog Đure Župana. Po pogiblju Mire, vi ste jednom prilikom pokazivali Mirin Lančić za koji ste tvrdili da vam ga je Miro dao u slučaju njegove smrti. Potpuna neistina, opstrukcija, apsolutna neistina i opstrukcija. Ni u jednom jedinom slučaju ponovno se vraća Mira Barišića sam vidio zadnji put na večeri u gostionici Marinko. Ne znam kome je to za cilj, ne znam kome je to sredstvo, ali sve ove insinuacije koje čitate očito pokazuju i očito otvaraju pretpostavke da Miro Barišić nije poginuo slučajno. Nikakvog veze, nikakvog Lančića i nit sam ga kome pokazivao. To je apsolutna laž i neistina. Da li znate možda da li je Brzoja pokazivao taj Lančić i pričao o tim riječima? Što ja znam, nije istina. Mislim da konkretno pitanje možete postaviti gospodinu Brzoju. Što ja znam, mislim da s tim također nema nikakve veze. Da je to čista opstrukcija određenih organa, određenog sektora Ministarstva obrane, nažalost. Dobro, ja bih mogao se nadovezati na ovo još i reći ovako. Ja sam bio prisutan kada je jedan čovjek pokazivao Lančić drugome i govorio, ovako ga izvadio van i pokazivao. Ja sam stajao jedno 5-6 metara dalje od tamo. Ja nisam mogao vidjeti da li je to Lančić od pokojnog Mire, ali po tim riječima je. Ja ne mogu sada tvrditi 100% da ste to vi. Ja sam do sada mislio da ste to bili vi, ali sad mi se povezuje još jedno pitanje. Da li je to bio Brzoja ili vi? Uglavnom, jedna osoba je bila, ja sad sa sigurnošću stvarno ne mogu reći koja, jer sam u dilemi sada. Neko mi je tvrdio, ali više ne mogu, nisam ništa ja zapisivan. Slavica moguće sve, da su vidjeli ko župana Lančić, pokojnog Mire. Da li je bio lanac na Miri, njegov zlatni lanac? Kada ste lanac je bio, jeste lanac sa velikim križom. Još je nešto bilo, znam da je to bilo, da je to mi dao kao informaciju za prepoznavanje, Joško mi je dao informaciju i da se i sa tim poklopilo. Dakle, lanac sigurno je bio. Godinu dana poslije, kada smo tijelo ponovo, kada smo ljes vadili iz groba i premještali i pokopali ga pod punim imenom i prezimenom, onda se odlemio sanduk i onda sam ja tijelo vidio. Radi toga što me zanimalo, da li je ostao njegov Lančić na vratu? Pa, nisam ja želio vidjeti kako on izgleda, nego sam morao se uvjeriti da je to naš Miro koji će biti ponovo zakopan na drugom mjestu. Po svemu izgleda da je ovaj Lančić koji je Miro počeo nositi kratko prije pogibije trebao odigrati ulogu glavnog elementa identifikacije, jer teško je vjerovati da je Prebeg krivo čuo i vidio ovo u vezi Lančića. Dakle, kao i uvijek od samog početka, Lekić, Drviš, Pašalić i Nikola Krišto su ti koji su jedini prisutni svemu što je drugima onemogućeno. Lekić i Drviš organiziraju, odlučuju, zapovijedaju, izviđaju, pregovaraju sa Zagrebom. Oni jedini tumače takozvanu istinu. Oni jedini su vidjeli tijelo po iskopu i tako dalje. Drviš ne spominje kako se je on mogao uvjeriti da je to tijelo njegovog velikog prijatelja, a Lekić u svom odgovoru čini logički salto mortale, jer na pitanje da li su se poslije iskopa mogle vidjeti rane kaže da ne, jer je tijelo strunulo,
a kad je bilo pitanje detalja za identifikaciju, onda je bila u dobrom stanju. Dakle, gospodine Lekiću, da li su se mogle vidjeti rane na tijelu i da li se je moglo vidjeti da je to Miro? Slušajte, jako je teško poslije godinu dana tijela koja se raspada nešto vidjeti. Naročito meni koji nisam vičan tom poslu. Moglo se vidjeti po konstrukciji tijela i karakterističnoj konstrukciji tijela pokojnog Mire da je to Miro. I 100% sam siguran da je Miro, pošto imao i lančić svoj na vratu i kosa i struktura i jedan karakterističan ožiljak na desnoj strani. Tijelo nije toliko bilo raspaznuto radi toga što je bilo zalemljeno u tom sanduku. Vjerojatno se stvorio jedan vakum gdje se nije moglo tako brzo raspadati. Poslije akcije Oluja u policijskoj stanici Benkovac nađene su ove slike i dokumenti koji će može biti rasvijetliti neke okolnosti. Pogledajmo najprije popis imena bojne HOS-a iz 1991. godine sa imenima svih njenih pripadnika. Pa onda popis svih pripadnika antiterorističke jedinice kojom je zapovjedao Đuro Župan, izvještaje o namjerama Hrvatske vojske, priznanice na izdato naoružanje itd. Tko je mogao poslati ove dokumente Srbima? Jasno samo onaj koji je ove dokumente imao po službenoj liniji, a radio je za Srbe. Također su pronađene i ove slike. Mrtva tijela ubijenih boraca kod Pristega, Turića, Panđića i Bebana, te slika tijela Mire Barišića. Sa ovim slikama otišli smo na odjeljenje za sudsku medicinu pri Karolinskom institutu u Štokholmu. Patolog je rekao da je nemoguće ustvrditi bilo kakve činjenice bez pregleda tijela, ali za Turićevu grupu je rekao da su oni po nekim indicijama sudeći ubijeni hicem u potiljak, na što upućuje masivni izljev krvi u području glave, kao i boja na očnim kapcima, što je tipično za one čiji potiljak je bio izložen velikom nasilju. Ako su Srbi dočekali ovu grupu i znali za njezin dolazak, te ako je Miro jedini poginuo od Rafala kojega je navodno na njega ispalio iz blizine jedan Srbin, zašto je onda njima trebalo toliko vremena da pronađu njegovo tijelo i zašto bi brzo ja njima trebao dati lokaciju gdje se je to dogodilo koju je on dobio od Nikole Krište? Po Šarićevu opisu slijeda događaja, to jest njegovog Mirinog i Mustačevog povlačenja od mjesta gdje je okršaj počeo do mjesta gdje je Miro navodno fatalno ranjen, udaljenost je mogla biti 30 do 50 metara. Ako je udaljenost od te točke do sabirne točke bila tako mala, a nikakve pucnjave više nije bilo, onda je neshvatljivo zašto jedan od njih nije otišao po pomoć, jer su znali gdje se ostali nalaze. Nikola Krišto tvrdi da je Miru pronašla srpska vojska i da je tijelo donešeno na hrvatsku stranu od srpskog oficira Kosa Ristića, o čemu Prebeg i Marinko Klapan imaju sasvim druge informacije. To je sad priča, ja to znam samo iz drugih ljudi šta su pričali, članova grupe. Rekli su da je tijelo našao neki čoban ili čobanica i da je tijelo prebačeno u Benkovac, u Crveni križ. I onda iz Crvenog križa da je tijelo došlo u Zadar, u mrtvačnicu. Otkuda se je poslije tijelo prebacilo u Zagreb i Miro se sahranio pod drugim imenom. Sve tajno, tako da što se tiče samog tijela, samo dvojica ljudi su ga navodno vidjeli. Ja ne znam to točno mjesto, međutim, tako nekako znam otprilike. Postoje dva puta koja se račvaju, dakle, od mjesta gdje je po svemu sudeći poginuo do mjesta na kojem je pronađen, to je udaljeno otprilike 2 do 3 km. Ili je Miro, to je zaključak, ili je Miro ranjen, sam se izvlačio, ili ga je neko donio do tu. Međutim, prije bi se dalo zaključiti da je sam tako ranjen dovukao se do tu. Naime, iz priče sa mojim zapovjednikom, jer sam bio i sam
pripadnik te jedinice, specijalne jedinice policije s Đuran Županom, on spominje mogućnost da je nakon ranjavanja Miro, nakon što je ranjen bio i nakon što je po svemu sudeći bio odsječen od svojih dečki koji su skupa bili u jedinici, on se sam izvlačio, da se on sam skinuo da bi mogao na neki način iznenaditi neprijatelja. Jer čovjek kad ispred sebe vidi golog muškarca, u prvom trenutku je frapiran, iznenađen. Ne znam što će napraviti. To na neki način daje mogućnost reakcije dotičnog borca ili čovjeka, u ovom slučaju pokojnog Mira. I njegovo iz razgovora sa tom jugoslavenskom vojskom, to isto ne bi mogao kazati ko mi je kazao. Mislim da mi je to Kujundžić rekao. Roba je bila složena pokraj njega. Dakle, po svemu sudeći, on onog trenutka kad je iznemogao, on je legao i tu je preminuo. Ovoj priči ne treba nikakav komentar, jer da se ne radi o ovakvoj tragediji, čovjek bi se smijao naivnosti ovakovih tvrdnji. Miro, kao što znamo, nije bio odsječen od svojih suboraca, on je od njih ostavljen svojoj sudbini. A na pitanje kako je Miro stigao na to mjesto i tko ga je tamo doveo ili odvukao, moramo još odgovoriti. I sad u razgovoru, pričama uz kavu, kružile su priče, svaki je imao svoju neku verziju. Druga verzija opet na način da je Miro samo bižao sam na jednu stranu i ranjen i da je ostavljen, kao oni su se povukli. Miro je ostavljen tamo nadajući se od ovih ostalih da će se on sam na svoj način izvući. Uz to je usko povezano pitanje što se je dogodilo sa Mladenom Mustačem. Zašto je on, dok su se ostali povlačili, ostao na mjestu okršaja gdje ga je sreo Ivica Krišto? Što je on tu radio i zašto je on otišao za Mirom u pravcu suprotnom od dogovorenog pravca povlačenja? Pa u prvi mah, nakon što sam čuo da je pokojni Mladen poginuo, nisam ništa tu vidio sumnjivo, jer znam da je bio na putu u Austriji i znam da je se trebao tu večer vratiti. Znam da smo prije navečer zajedno bili u Tkalšićevoj i da je vjerovatno i kasno legao, jer on je još poslije onaj, ja sam morao ići u Lučku, oni su još malo ostali gore u Tkalšićevoj. I bilo mi je normalno pomisliti da je možda bio umoran, da je zaspao ili... Ali kasnije sam čuo neki proturječa, dosta kasnije, da čak nije ne postoji uviđaj u nijednoj stanici policijski o toj nesreći. Neki su tvrdili da je čak bio pogođen metkom, da je bila rupa u njegovu tijelu od metka, ali to nisam našao nikakve dokaze. Ali me kod Mustača sam neke sumnje doživio, to što je se on nakon akcije bio je strašno slomljen i potrešen. A poznavao sam ga kao jednog stabilnog i čvrstog čovjeka kojega to ne bi moglo toliko, pa sam tu zapravo doživio isto prve sumnje da je pokojni Mladen nešto vidio u toj akciji što nije bilo u redu. Pošto smo iz drugih izvora čuli slične tvrdnje, pokušali smo doći do informacija koje bi rasvijetlile slučaj Mladen Mustač. Uspjeli smo pronaći roditelje Mladena Mustača negdje na periferiji Zagreba. Razgovarali smo sa njima i ono što smo čuli potvrđuje sumnju Ilije Babića da je Mladen Mustač ubijen u takozvanoj automobilskoj nesreći. Kako ste doznali za smrt vašega sina? Za smrt mog sina sam saznala preko telefona, nazvala je milicija jutro u 7 sati, da li to stan Mustač, i ja sam kazala da, kaže, ko je na telefonu, Mladena mama, dođite se u Ilicu 45 po stvari. Ja kažem, šta je Mladen poginuo, nisam dobila odgovor, poklopila se slušalica. Počela sam strašno vikat, ponovno se zvalo, ponovno je rečen za stvari, nije javljeno da je poginio. Dok nismo onda poslije saznali
kad je već bilo ono, ono na kraju sve gotovo, da je snaha išla, javila se, da, to smo, javila sam snahi, ona otišla na posao da ide u Ilicu pogledati, ona je došla u Ilicu 45, sa svojom sestrom je išla, tam su bile stvari Mladenove i došla je s tim stvarima doma i ona kaže Mladen je poginio kod Samobora, da je čula. I na sudsku medicinu nismo nijednim, nismo mogli doći mi. Da, nisu nas pustili, ne znam za, radi čega, ne znam. Tužni i pretužni skupe, imam tešku zadaću da eto, po drugi puta u godinu dana opraštam se od svojih najboljih prijatelja. Poslije Nikice Mijača, mučki ubijenog od domaćih izdajnika, izgubio sam još jednog dragog prijatelja iz djetinjstva, časnog i plemenitog muža i velikog domoljuba, Mladena Mustača. Tragična i vrlo sumnjiva smrt odnijela je iz naših redova još jednog vrijednog člana. Gaženje automobilom bila je metoda i sredstvo smrti krajnjih ekstremnih hrvatskih rodoljuba. Hoćemo li i mi znati ikada punu istinu o smrti našeg dragog Mladena? Što znate o detaljima nesreće u kojoj je Mladen poginuo? U detaljima nesreće ne znamo ništa, nego ono kad smo bila sahrana Mladena, kad smo čuli na sahrani da je to smrt odmetnuta. Baš detaljima nesreće ne znamo kako je poginio. Jer ne kažu da je neki kamion se zaletio, ali mi ga nismo vidjeli mrtvoga da, vidi, da ga vidimo jel, bio, jel, jel nije bio on potrgan, ne. Glava sam bila, glava bila čitava, a kola su bila zdrobita. Da li ste tražili dokumente, službene nalaze o tom slučaju i što su vam rekli? Tražila je službene nalaze njegova žena sa advokatom, ne znam kako se zove advokat. I nismo dobili nikakav odgovor. Ovaj prijatelj Mladena Mustača također zna da je Mladen ubijen i naš izvor nam je dao informaciju da je na dan pogibije u 5 sati ujutro na ulazu u Zagreb iz pravca Samobora viđen Nikola Krišto samo nekoliko sati nakon pogibije Mladena Mustača. Vi ste imali jedan posjed od hrvatske vlasti. Da li se može znati ko je to bio? Mi smo imali, ne znam je li u hrvatske vlasti, to je, su bili Mladinovi, tako reći, prijatelji koji su stanovali s njime, Krištof Nikola i još dvojica. Ali ovi drugi dvojica nisam poznala. Što su vam rekli? Krištof Nikola mi je rekao, kaže, sad u ovome šutite, jel, kaže, preti i vama, može vas se vas poubiti i djecu i kuću mogu dignuti zrak. Ali nije rekao ko i zašto. I poslije Nikola Krištof nije s nama saobraćao. Što vi mislite o pogiblji vašeg sina? Je li je tu sve čisto i do kakvog ste vi zaključka došli tu? Ja kao tata od pokojnoga, ja mogu samo reći da u tome svemu, je li? Ne možemo ništa genetivno još znati jer se to sve ubilo ovako. Pa dobro, reći. Pa ovaj, mi kao roditelji sumljamo da je on ovaj poginul sa ne iz srpske strane, nego iz hrvatske ruke. Da je on poginuo. Jer smo znali, čuli da je imalo neko treba dobiti 100.000 maraka za Mladinovu glavu. Da Mladin previše toga znao. A šta je znao Mladin, ne znamo. Kako ste doživjeli vašega sina kada se vratio iz akcije gdje je poginuo Miro Barišić? Kada je moj sin došao iz akcije, kada je poginuo Miro Barišić, došao je, bio je sav slomljen. Jedo se popeo uz kat. Vi ste htjeli ići na prvi pogreb Mire Barišića. Što vam je Mladen na to odgovorio? Mladen mi je odgovorio, mama, ne možeš ti nas provoditi jer je i meni glava u opasnosti. I kaže, ti ne možeš taj sprovoditi sa mnom. Mladene, kada smo se vozali ovdje, po gradu, kad sam nazivao to naše
vozanje i pješačanje patroliranjem kad smo završavali zajedno poslove da bismo naoružali nekrštene Hrvate na Drini. Svaki put kad si sjedao u kola, prekrstio si se, kad bi upalio kola, prekrstio si se, na svakoj si se oku si krstio. Ja sam ti se divio što držiš toliko do svoje vjere. Ja sada ovdje ispraćajući te zajedno sa tvojim prijateljima i članovima tvoje obitelji koju si jako volio i koju si često pominjao, sada ću se i ja, nekršteni Hrvat sa Drine, da se ti nikada ne bi zaboravio prekrstiti. Neka ti je vječna slava, Mladene. I još jednom, za dom, spremni! Spremni! Daljnjim istraživanjima došli smo do vrlo važne informacije da je tijelo Mladena Mustača prebačeno u traumatološku bolnicu u Braniminovoj ulici. Tu je jedna bolničarka vidjela to tijelo i svjedočila da je Mladen Mustač imao prostrijelnu ranu na potiljku. To također potvrđuje izjava Mustačeve majke, koja kaže da je na pogrebu vidjela tijelo svoga sina koje je bilo potpuno prekriveno. Netko je podigao skutak tog pokrivača, ali samo toliko da se je mogla vidjeti jedna strana lica i glave i tad su je upitali da li je ovo lik vašeg sina. Dobili smo i ove snimke sa pogreba Mladena Mustača, koji je kao i kasnije Miro Barišić dobio svečan pogreb, sigurno zato da bi se otklonile sumnje o njegovoj pogibiji. Poslije ovoga možemo konstatirati da sve relevantne informacije upućuju na to da je Miro Barišić ubijen u akciji koja je očito bila organizirana isključivo sa svrhom da bi on bio eliminiran. Na to upućuju sve okolnosti, a najviše to da je samo on poginuo, da je pucnjeva prestala čim je Miro pogođen, da oni nisu opkoljeni i proganjani što bi bilo neizbježno u ovakvoj situaciji, a to onda znači da je to bilo dogovoreno sa drugom stranom. Ta druga strana su ili županovi ljudi ili četnici pod zapovjedništvom Bože Dražića, šefa policije u Benkovcu i dobrog prijatelja Josipa Perkovića, a također Ivana Brzoje, koji je donedavno sa njima sarađivao. Tko je pucao na Miru nije ni najvažnija stvar. Pitanje je tko je organizirao i dao naređenje za ovo još jedno ubojstvo hrvatskog borca i rodoljuba i zašto. Sve mjere koje su poduzete da se prikriju činjenice i dokazi poduzete su iz samog vrha vlasti u Zagrebu. Činjenica da ga nitko, apsolutno nitko, osim Perkovićevih ljudi Nikole Krište, Lekića i Drviša i Pašalića nije vidio, te da je tijelo koje je došlo sa srpske strane imalo samo jednu ranu ispod srca, dok Zrinko Šarić i ostali tvrde da je bio ranjen sa više hitaca preko stomaka. Je dokaz da se iza ovoga krije jedna konspiracija. Lančić sa križem je nešto što je trebalo poslužiti kao dokaz da je to tijelo Mire Barišića kad je godinu dana kasnije ekshumirano i oficijelno pokopano, ali kada osim Lančića nije bilo više ničega po čemu bi se tijelo moglo prepoznati. Što se Mladena Mustača tiče, on je vjerovatno ubijen jer je znao tajnu ubojstva Mire Barišića. O njegovoj sudbini također ne postoje nikakve informacije, a prijetnje upućene njegovim roditeljima govore jasno tko stoji iza toga, s obzirom da su prijetnje upućene od Nikole Krište. Telefonski poziv Mustačevoj majci došao iz Ilice 45, gdje su preuzete i Mustačeve stvari. Sve je to inače trebalo biti u policijskoj stanici gdje se je dogodila nesreća i koja je izvršila uviđaj i napisala izvještaj, koji u slučaju Mustač i u ostalim sličnim slučajevima ne postoji. Još jedna osoba je bila nepogodna za organizatore ove akcije, a to je Ivica Krišto, koji se je zadnji povlačio, koji je sreo Mustača i koji je vidio krvavi trag koji je vodio na suprotnu stranu od dogovorenog smjera povlačenja. Zašto se je 10 dana nakon pogibije Mire Barišića Nikola Krišto sastao sa Ivicom Krištom i dao mu naređenje da mora otići u Beograd sa autobombom i tamo je detonirati? Kao pokriće mu je nudio jednu djevojku koja bi ga pratila u autu. To je Ivica Krišto odbio, iako je Nikola Krišto na tome inzistirao u više navrata, shvativši da je to samo jedna zamka u kojoj bi on trebao biti eliminiran. Što se Zrinka Šarića tiče, on je prema iskazima svjedoka od rujna do prosinca 1993. dolazio u Zagreb u ured Tonija Lekića,
pisao izvještaje koje je onda Lekić korigirao dok nije dogovorena konačna verzija. U to vrijeme Lekić je na visokoj funkciji u SIS-u, kao što su i većina drugih koji su imali udjela u ovoj akciji, dobili visoke funkcije u policiji i vojsci. Drugi članovi grupe su jednostavno izgubio im se trak i nisam niti znao di su niti što rade. Dok tokom daljnjih promicanja vremena polako vidim jedni preuzimaju jedna mjesta, drugi druga. Većinom svi zauzimaju dosta visoke funkcije u vojsci. Ostaje do kraja nerazjašnjena uloga Đure Župana u kojega apsolutno svi upiru prst optužbe. Da je njegova uloga u ovom ratu bila vrlo sumnjiva, to je sasvim sigurno. No nas posebno zanima koja je bila uloga Đure Župana u aferi Miro Barešić i da li je on bio karika u lancu izdaje i ubojstva Mire Barešića. I ispitivajući situaciju koja je, ja danas ispitivam, još uvijek, ima dosta zavrzlama što ne želim reći javno, možda će jednog dana doći do izražaja, da ću i to reći, što sve čujem, ali ne mora znači što čujem da je istina. Ali sam uvjeren, i to odgovorno tvrdim ovdje pred kamerama, da je taj dan kad je Miro prolazio pokraj mene i kad mi je rekao da će doći na večer, da mi je rekao da dolazi iz Zadra od Đure Župana. I to možu dečki potvrditi ako imaju obraza i ako imaju hrabrost, neka kaže. Ali tvrdim 100% da je Đuro Župan umiješan u izdaju. I pri kraju večere je Đuro pozvao Miru na samo, jel? I pitao ga, što je Miro kasnije pričao, što je meni rekao svima što ga je Župan, kad ga je pozvao, što ga je pitao, rekao mu je, čuj Miro, ja isto idem u akciju, sutra preko sutra, pa bi bilo dobro da znamo jedni za druge, gdje će biti akcija, tako da se ne bi sudarili, jel, negdje gore u Brndima. I Miro mu je točno rekao da će to biti taj i taj dan, jel, tu i tu. Bilo je potpuno neuputno i nevojnički da mi postavljamo pitanja Miru Barišiću. I bilo je potpuno i nelogično da Miro Barišić ne zna za izvođenje, ne u tom dijelu, nego u cjelokupnom sektoru za izvođenje linije od Vrlike do Masleničkog mosta. Znači, za postavljanje linije. Odgovorite mi da li je to logično. Ako neko dođe po specijalnim namjenama, pretpostavljamo, veoma velikog dužnosnika Ministarstva obrane, da li je logično da mu ja postavljam pitanja gdje je došao, koji su mu zadaci i šta će raditi. Kako ranije, tako ni sada Župan ne govori istinu. Što je on radio i gdje je bio u momentu kad se je odvijala akcija, ne možemo sa sigurnošću reći, jer svjedočanstva Dražine Brzoje i Klapana najvjerojatnije su dezinformacije. Ali o njegovim aktivitetima i aktivitetima njegove jedinice, general Martin Špegelj, prvi ministar obrane Republike Hrvatske, kaže sljedeće. Ja sam u to doba obilazio bojišnicu Zadarskom zaleđu i Šibenskom zaleđu i na Velebitu. I neko mi je u Zadru spomenuo ime šefa policije ili šefa grupe civilne policije koji su djelovali, redarstvenika koji su djelovali na bojišnice, u različitim područjima bojišnice. Nekako se stalno govorilo o tome da taj Đuro Župan vodi svoj nekakav samostalni i svojevoljni rat na tom području i da kud je god prošao sve brzo palo u ruke četnika. Od onih mjesta u zaleđu Zadra do Jesenice, Maslenice. I konačno najteži incident koji sam s njim bio poznat s njim, to je povlačenje naših snaga sa obronka Velebita prema Obrovcu poslije jedne vrlo, vrlo uspješne akcije prema Obrovcu, gdje je poginulo dosta ljudi. Zatim je likvidacija naših logora na Velebitu i navodno da je on sam fizički maltretirao zapovjednika starogradskog bataljona
gospodina Cesarca, čini mi se. Erota. Da. Tako da sam dobio utisak, ja sam i kasnije sa svojom inspekcijom tragao za tim čovjekom, je nestao i zaključio da se radi u vrlo mutnoj osobi, jer nije slučajno na 4-5 mjesta te bojišnice sve proizvesti sve negativne rezultate. Koliko znam, moja inspekcija ga nije uspjela pronaći, nestao je. Jedno vrijeme se navodno da je bio ovdje u Zagrebu. I sad moj pokušaj da saznam nešto više o njemu, govore da je u Njemačkoj, da je u Austriji i tako dalje. U istinu, ako se o nekakvim krivnjama može razgovarati na području u zaleđu Zadra, onda bi taj čovjek na prvom mjestu morao da bude saslušan i odgovarati za to što se dogodilo tamo gdje on bio. Nije slučajno da reći gdje god je bio, to je padalo veoma brzo sa žrtvama, hrvatskim žrtvama u ruke četnika. Taj najteži incident koji general Špegelj spominje, to je povlačenje naših snaga sa obronaka Velebita, je istovjetno sa povlačenjem županovih snaga sa svojih položaja koje su trebali braniti. Poslije jedne jako uspješne akcije na tom području izvedene od Starigradske brigade pod zapovjedništvom gospodina Cerovca, župan i njegova jedinica su dobili zadatak da zaposjednu i drže položaje na obroncima Velebita prema Obrovcu. Te položaje je Đuro Župan sa jedinicom napustio pod izgovorom da im nije osiguran adekvatan smještaj. Tom prilikom je došao u štab gospodina Cerovca, fizički ga napao, prijetio mu likvidacijom te naredio obustavu ove akcije. To je imalo za posljedicu da je ova akcija propala uz velike hrvatske žrtve. Mi smo posjetili gospodina Cerovca u Zagrebu i od njega smo tražili intervju, što je on energično odbio sa motivacijom da u sve ono što mu se je dogodilo tokom rata, on je sada lažno optužen i za izdaju, skupa sa gospodinom Cesarom i gospodinom Tomom Sedlom, u filmu o Bruni Bušiću koji su producirali Vice Vukojević i Božo Vukušić. Gospodin Cerovac je rekao da je to za njega imalo katastrofalne posljedice i da nema snage se suočiti sa novim takovim problemima koji bi sigurno uslijedili od strane Vice Vukojevića ako bi nam dao intervju i svjedočio istinu. Na našu telefonsku zamolbu iz Švedske da to verbalno potvrdi, to jest da potvrdi ovaj tekst, rekao je da se ne usuđuje o tome uopće razgovarati jer je siguran da mu je telefon osluškivan u režiji Vice Vukojevića. General Špegelj također spominje likvidaciju naših logora na Velebitu po Đuri Županu, pa smo ga zamolili da nam pojasni o čemu je tu riječ. Pa vidite, na vrh Velebita, odnosno na jednu velebitsku visoravan, starogradski bataljun je teškom mukom izvukao rezerve u streljivu, u hrani, vodi, jer je jako teško komunicirati između Starograda i Paklenice i gore vrha Velebita. I to se, te rezerve su tamo u onim kamenim kućicama spremale za potrebe policije i hrvatske vojske koja je branila istočnu stranu Velebita prema Obrovcu. Poslije te slamanja, te napadne operacije koje su sami oni izveli inicijativno, ali veoma uspješno. On je navodno zapovjedao da se to, da se odmah povuče ta operacija napadna. A iza toga je došlo veoma, zapravo isto vrijeme došlo do uništavanja tih skladišta na Velebitu. Tako da su ona uništena i poslije toga su ponovno ona oživljena, ponovno su ona popunjena, ali i tada je svaki metak, svaka mina, svaki obrok hrane na tako visokoj, dalekoj, teško dostupnoj visoravni bio potreban. Zašto je do toga došlo? Možda bi i zapovjednici tog vrlo vrijednog i vrlo hrabrog bataljuna, starogradičkog bataljuna, mogli odgovoriti konkretnije,
Ali ovo je inspekcija, Hrvatska inspekcija Hrvatske vojske vrlo čvrsto i konkretno utvrdila, tako da tu nema sumnje, ali je činjenica da je to i to povezano sa tim čovjekom. Đuro Župan je napustio Zadar i svoju jedinicu u martu 1992. godine kad je otišao u Zagreb gdje je po našim informacijama postao zapovjednik u postrojbi za zaštitu predsjednika Tuđmana. Nakon nekog vremena naglo je napustio Hrvatsku i nastanio se u Austriji. Ako je ovo što general Špegel tvrdi istina, a nema razloga u to sumnjati, onda je vrlo interesantno pitanje kako je jedan takav čovjek mogao dobiti jednu ovako važnu i osjetljivu funkciju, a onda još više začuđuje da župan napušta taj položaj i odlazi u inozemstvo. Odgovor na to pitanje potražili smo od samog Đure Župana. U Zagreb sam došao po kontakti svojih pretpostavljenih, a prvi kontakt u Zagrebu sam obavio sa tada nadležnom osobom za sigurnost i obavještajne službe bio Josip Manolić. Mislim da se to tada zvalo šef, on je bio koordinator za zaštitu službi za zaštitu ustavnog poretka, odnosno SIS-a. Nakon razgovora sa njim, raspoređen sam za zamjenika zapovjednika antiterorističke jedinice, odnosno specijalne jedinice za zaštitu predsjednika Republike. Nakon toga, tromjesečnog rada u jedinici, kao zamjenik zapovjednika za zaštitu predsjednika Republike, unapređujem se u pomoćnika načelnika, tzv. Operativnog načelnika. A o razlozima napuštanja Zadra i jedinice te dolaska u Zagreb, župan kaže. Jednostavno, temeljem razvoja događaja na zadarskom bojištu, određeni političkih konfrontacija i određenog uvjetovanja koje sam spomenuo u prethodnom dijelu razgovora, neoficijelnom, sam stupio u kontakt sa svojim nadležnima, obavio razgovore, nakon toga. Obratili smo se gospodinu Manoliću za objašnjenje kako je župan iz Zadra dospio na ovu dužnost. Đuro je ušao u osiguranje predsjednika po mome naređenju, to je sasvim točno. Ali kao čovjek koji je došao dosta iscrpljen sa bojišta, kome je trebalo u suštini jedan odmor, jedan oporavak i zbog toga je on tamo otišao. A za sve ove priče oko Barišća, ja o tome ništa nisam znao ni tada, niti sada, o kojima vi sada spominjete Đuru. Po kojoj liniji ste vi poznavali Đuru? Po nikakvoj liniji Đuro nije prije toga sarađivao. Đuro je imao tamo neke sukobe dolje na terenu koji su bili više manje sukobi neposredno ljudi koji su dolazili, koji su zajednički se borili tamo na bojišnici, koji su doživljavali određene nesporazume. I on je bio jedan od tih koji je bio u tom sukobu sa nekim tamo isto lokalnim svojim suborcima i zbog toga sam ja smatrao treba ga povući sa tog terena da ne pravi dalje, da ne dolazi dalje do sukoba, neka ovdje bude jedno kratko vrijeme. Ali nikakav zapovjednik on čini mi se nije bio. Da li je netko njega preporučio? E sad to ne znam, vjerovatno da nekoga je preporučio, inače ne bi do mene mogao ni doći. Jel? Kako komentirate činjenicu da je taj čovjek nakon svega toga bio odgovoran, postao šef predsjednikove osobne sigurnosti? E, ja vidite, to nisam znao. Ako je to tako, onda je to začuđujuće i ja to ne bih mogao komentirati. Mene ste sad iznenadili ovim pitanjem, ja uistinu ne znam to, ali da sam znao, ja bi predsjednika uvjerio u to da se taj čovjek sasluša, da se ga vidi što je on to radio tamo u tom području, a ne da bude nagrađen sa jednom takvom časnom dužnošću. Nisam siguran u to da je bilo kakvu funkciju vršio. A ako je vršio, onda znači da je on ipak u nekakvim vezama i ovdje u Zagrebu sa nekim moćnim ljudima. To nije dobro.
A na pitanje zašto je napustio jednu ovako važnu funkciju, a potom i Hrvatsku, Đuro Župan kaže. Zar je čudno, gospodo, zar je čudno da čovjek koji je izgubio kuću, koji je izgubio selo, koji je izgubio dosta toga, koji se je bezrezervno konfrontirao sa lokalnim vlastima na području Zadra, sa lokalnim političkim vlastima, zato što nisam postao instrument njihovog načina razmišljanja i vladanja, kao čovjek koji se direktno i beskompromisno suprotstavio tim ljudima, nakon toga otišao u Zagreb, u komu sam se također suprotstavio određenim kretanjima i insinuacijama i jednostavno, kao i niz momaka koji su počeli ovaj rat, a pretpostavljam kao i ti, kao niz momaka koji su počeli ovaj rat, koji su u ovome ratu izgubili dosta svoje i koji se ne slažu sa današnjom koncepcijom stvaranja države. Nije jasno kome se je to župan suprotstavio, ako to nije bilo gospodinu Cerovcu i njegovim akcijama, jer u Zadru je, kako smo vidjeli, imao podršku lokalnih struktura. Šef policijske uprave Ivan Brzoja, Martin Dražina i Krapan su mu prijatelji. U Zagrebu su ga izvjesne strukture, očito moćne strukture, progurale na čak tako važnu i osjetljivu funkciju. Onda se postavlja pitanje koje su to strukture koje je on konfrontirao i radi kojih je napustio Hrvatsku i koji koncept Hrvatske države je on zagovarao. Ali vratimo se opet na događaje u Zagrebu i pokop Mire Barišića. Miro je pokopan na Miroševcu pod krivim imenom, pod izlikom, da bi njegova smrt demoralizirala Hrvatsku. Tisuće vrsnih mladih Hrvata dali su živote u ovom ratu. Nitko nije pokopan pod krivim imenom, ničija smrt nije demoralizirala Hrvatsku. Naprotiv, njihova žrtva je bila ponos i nadahnuće hrvatskom narodu da ustraje do kraja u borbi za slobodnu Hrvatsku. Prava istina o pogibi Mire Barišića mogla je štetiti samo onima koji su ga poslali u smrt. A ti isti ljudi koji su ga odveli, koji su ga zapravo prisilili u ovu akciju koja nije bila ništa drugo nego klopka u kojoj je Miro trebao poginuti, danas ovako govore o Miri i toj akciji. Pa mislim da je previše riskirano sad, da se u jednu takvu akciju ide Miro osobno, da je to greška bila. Da on nije smio ići uopće u akciju, njega je trebalo čuvati kao jedan dragulj. Po meni osobno, iako sada, po meni osobno, ta akcija je bila marginalna s obzirom na značenje pokojnog Mire Barišića. Miru Barišića je daleko više trebalo čuvat za jedna druga vremena koja su dolazila. Sam Miro Barišić je bio veliki autoritet i njegov stav, njegove riječi, njegov govor u ophođenju prema nama doživljavali smo sa jednim velikim, velikim poštovanjem. Sama njegova smrt se odrazila kao jedan veliki šok na sve nas. Tako da nam je nakon tog događaja bilo jako teško se naviknuti na to da ga više nema. Pa smo u svezi s tim i krili datum njegove smrti. Kad me to pitate sada, ponovo proživljavam taj trenutak kad sam gledao svog velikog prijatelja koji je bio meni strahovito veliki autoritet i bi izgledao besmrtan. Kad sam ga vidio u tom trenutku, shvatio sam da je to on, međutim, jednostavno strahovit šok za mene. Ja sam Đuri Županu dao informaciju o pogibi Mira Barišića. Vjerujte, to je bio jedan od najdirljivijih trenutaka koje sam uopće doživio u životu. Jer kao što sam se ja divio i kao što su se diljem Hrvatske ljudi divili i nadali se Miru Barišiću, isto tako
a vjerujte i više, jer Đuro Župan je jedan izuzetan borac. Vjerojatno više je on želio i osjećao mira nego iko od nas drugih. I to je katastrofalan je to trenutak bio, vjerujte. S obzirom na ono što smo već čuli u vezi Mirinog autoriteta i njihovog odnosa prema njemu, ove izjave nisu ništa drugo doli krajnji cinizam i pokušaj prikrivanja prave istine. Postoje svjedočanstva da su Lekić i ovi isti ljudi poslije Mirine smrti o njemu kao vojniku govorili sa omalovažavanjem. A nisu se, vidite, nisu se brinuli puno o pogrebu, ja ću to naglasiti uvijek. Nisu se brinuli kada, što, na kojem čak su ga pomalo i omalovažili kao vojnika itd. itd. I na kraju, Marinko Klapan daje svoju ocjenu o slučaju Miro Barišić. Ocjena koja je sigurno interpretacija onoga što mu je neko sugerirao, jer on osobno ove informacije nije mogao imati. Interesantna je činjenica da on ovdje kao odgovorne u prvom redu spominje ministra tada obrane Martina Špegelja i predsjednika Tuđmana, a ne Šuška, Vukojevića i Perkovića, koji su direktno odgovorni za ono što se je dogodilo. Dakle, ovamo ga je direktno ga je uputio Martin Špegelj. Čovjek o kojem ja sve najljepše mislim. Međutim, nije samo Martin Špegelj, jer Miro je previše je Miro u tom trenutku bio važan za hrvatski narod da bi samo jedna osoba odlučivala o tome je li Miro može ići ili ne može. Naime, tvrdim da je hrvatski vrh na čelu sa predsjednikom, ministrom obrane, suodgovoran za Mirov odlazak ovamo. A isto tako mislim da njima tog trenutka Miro nije odgovarao. Nije odgovarao kao osoba koja je u svijetu kotirala kao međunarodni terorista, a Hrvatska na čelu sa tim ljudima propagirala tu neku mirnu politiku, bezratnu, to se ne bi moglo reći za Martina Špegelja, međutim ipak je on bio tu u toj vlasti koja je ipak sprovodila takvu politiku. Mislim da ga nisu smjeli, da su oni pogriješili i da su suodgovorni u toj mjeri što je Mira trebalo koristiti, po mom mišljenju, na puno kvalitetniji način. Ne bi se usudio kazati je li namjerno ili ne, ali bojim se da je Miro od hrvatske vlasti na neki način žrtvovan. Poslije pogreba Miro je jedno vrijeme pao u zaborav. S obzirom kako je doveden i poslan na bojišnicu, a potom pokopan, nitko osim inicirani nije mogao ni znati da je Miro došao u Hrvatsku. Njegova supruga i svi ostali šutjeli su o njegovoj sudbini i možda bi slučaj Barišić pao u zaborav da 12. lipnja 1992. godine ministar tada obrane Gojko Šušak nije u Globusu izašao sa intervjuom o Mirinoj smrti i o njegovoj sudbini. Zašto je Gojko Šušak našao za oportuno da baš tada izađe sa ovim intervjuom, teško je odgovoriti, ali je neshvatljivo zašto se je poslužio sa toliko flagrantnih neistina, iako je vrlo dobro znao što se je dogodilo, jer ga je on osobno poslao u akciju, jer je Josip Perković na njegov i Vukojevićev nalog sve organizirao i konačno zato jer je imao Lekićev i Drvišev pismeni izvještaj, a sigurno i usmeni, o tome što se je i kako dogodilo. Šuškov članak ili intervju u Globusu ne sadrži ni jednu jedinu istinu osim da je Miro poginuo. Ali od svih najspektakularnija neistina je ona kad Šušak opisuje kako je Miro poginuo. On bez objašnjenja zašto kaže da su četnički položaji pojačani sa još 10 ljudi. Šušak kaže da kad je grupa shvatila da ih četnici čekaju, da su se mogli povući da se nije dogodila jedna nepredviđena stvar koju on ovako opisuje. Jedan vojnik Jugoslavenske narodne armije otišao je malo podalje da obavi nuždu. U tom trenutku je naišao momak iz Mirove grupe i iznenađen počeo pucati. Ubio ga je. No, u toj pucnjavi ranjen je i Miro Barišić u koljeno. Njegov prijatelj stavio ga je na leđa i počeli su se povlačiti.
No tada su već bili upozoreni ostali četnici vojnici. Jedan metak pogodio je u leđa Miru Baržića, koji je umirući svojima naredio da se bez njega povuku. Ipak dvojica momaka ostala su sa njim. Kad je izdahnuo, počeli su se povlačiti, ali nisu mogli nositi njegovo tijelo. Tijelo Mire Baršića ostalo je na neprijateljskom teritoriju, ali očito je da neprijatelj nije znao o kome se radi. 5 dana grupa Mire Baršića pokušavala izvući tijelo. Uspjeli su. Prenešeno je u Zadar gdje je obavljena obdukcija, a na pitanje novinara da li je sudjelovao u identifikaciji, kaže: naravno, stigli su otac i brat i supruga. Osobno nisam tome prisustvovao. Na pitanje novinara da li su do njega doprle ljute priče da je država smislila smrt Mire Baršića, odgovara: kamo sreće da su istinite, nažalost previše je svjedoka, ako hoćete možete sa njima popričati kad se vrate sa fronte, tu je i obitelj i svi dokumenti. Ovo dakle nisu samo neistine, ovo je smišljena, loše sročena opstrukcija istine. Šušak spominje Mirinog oca kao svjedoka u identifikaciji, iako Mirin otac tada više nije bio među živima. Na kraju članka Šušak kaže da je on pozvao Miru u domovinu, znači i sve je učinjeno po njegovom nalogu. Iza toga je on otišao zajedno sa Gorbanom Šuškom na ručak, to je bilo dopodne, negdje oko 1 sat su otišli. I poznato je da sam ja krajem srpnja došao u raskorak sa predsjednikom Tuđmanom u vezi sa koncepcijom obrane i da sam napustio Hrvatsku 1,5 mjeseca. Nakon 1,5 dana sam se ponovno vratio i uključio se u borbu kao glavni inspektor Hrvatske vojske. Nešto kasnije, više ne znam od koga, obaviješten da je on poginuo. Ni taj ko me obavještavao, potpuno nepoznat čovjek, nije mogao reći ni nikakve detalje, samo da je saznao da je on poginuo. No tada je puno ljudi ginulo svakog dana, stotine. Meni samo čudilo se to da je on se našao i kako ovaj reče poginuo negdje na jugu. To znači negdje iznad Zadra. A ja znam da je on bio po dogovoru sa mnom i sa još mojim pomoćnicima dogovora da bude jedan od učitelja izobrazbe kadrova za Hrvatsku vojsku i za obranu Hrvatske u cjelini. A što mislite o važnosti akcije u kojoj je Miro sudjelovao? Ja sad, pošto ne znam akciju u cjelini, niti u prilike u kojima je on poginuo, teško je reći o njezinoj važnosti. Mogu reći da imam velike kritičke primjedbi na akcije koje su izvedene u svibnju, lipnju i srpnju 1991. godine, koje nisu značile ništa ozbiljnije u pogledu obrane Republike Hrvatske. Više su one iritirale nego što su imale nekog dobrog učinka. Više su one dekuražirale same naše aktiviste u prostoru nego što su učinile jačanju borbenog morala, motiva, odlučnosti, stvaranju discipline itd. Ja vam mogu reći da takve sitne mikroakcije izvedene recimo u Tenju i u Mirkovcima, u Borovom selu itd. bile su kontraproduktivne. Nisam ih odobravao, nisam ih planirao, niti odobravao. Čini se da je i ta akcija bila mikro značaja i na nekom mikroprostoru i da ona nije trebala biti izvedena. Ta dakle akcija u koju, kako oni kažu, Miro nikako nije trebao otići, po našim informacijama su baš Lekić i Drviš prisilili cijelu grupu da ide u tu akciju. Zrinko Šarić je ovako opisao Mirino ponašanje na putu u akciju. Ali tad je bio, što ja znam, malo kod je predosjećaj, bio je kod nervoza, nije ga bilo briga za ništa, sve je prepustio. Što ja znam, uopće nezainteresirano je djelova. Pa ne bi se reklo da je bio bezvoljan. Ali s obzirom na njegove izjave prije akcije, može se reći da je Miro bio protiv te akcije. Da on nije planirao tu akciju, da se nije uklapalo u neke stvari. Dok su neki namjerno forsirali tu akciju, da se mora ići tu. Možda jedno to. Daljnim istraživanjem došli smo do sljedeće informacije.
Odluka za akciju u kojoj je Miro stradao došla je od Lekića i Derviša. Miro je bio protiv te akcije koja nije imala nikakvog vojnog ili strateškog značaja u pustoši između Vrane i Miranja. Ja nisam znao, ja sam poslije saznao sam da je bila sekretarica i poslije sam saznao da je jedan momak zapravo bio veza na toj sekretarici. Sad, s kim su oni uspostavili vezu, kako su koordinirali sve to skupa, ja zaista vam o tome ne znam ništa reći. A što je bila uloga Norca između vas i grupe? Uloga je bila da on dojavi što se događa na terenu sa grupom. Mm. To je uloga bila. A od Norca zaista nismo ništa saznali u svezi s grupom. Tko je imenovao Norca? Pročelnik za obranu HDP-u, gospodin Lekić. Akcija je bila vođena. Zapravo njihove akcije su bile vođene izvan moga znanja. Ja zaista za njih nisam znao ni gdje su ni što su. Dogovor je bio sa gospodinom Lekićem da se nađemo jedne nedjelje, da se nađemo u Zadru, da se vidimo i da vidimo što je s grupom. Gospodin Lekić nije došao na taj sastanak, tako da sam se ja vratio iz Zadra. I na kraju jedna napomena. Ono što je bio razlog i što nas je ponukalo da pokušamo rasvijetliti okolnosti oko pogibije Mire Barišića, bila je informacija dobivena od Mirinog advokata u Švedskoj, Kjell Ove Andersson. Poslije intervjua koji smo sa njim napravili u vezi njegovog rada za Miru dok je ovaj bio u zatvoru u Švedskoj, pitao nas je da li nam je poznato kako je Miro poginuo. Odgovorili smo da se to dogodilo u akciji protiv pobunjenih Srba. Tada je on rekao da je od švedske tajne policije dobio informaciju da je Miro ubijen u toj akciji od jednog člana grupe iz neposredne blizine, a da su ostali članovi prisiljeni na šutnju. Informacija je zvučila toliko nevjerovatno da tada nismo našli za vrijedno da je zabilježimo u kameru. No poslije izvjesnog razmišljanja došli smo do zaključka da ipak ima vrlo čudnih okolnosti vezani za njegovu pogibiju na koje treba dati odgovor. Zato smo nazvali advokata Anderssona i zamolili ga da ponovi to što je prije rekao. Först ville de ju att han skulle utbilda folk, va? Så militärer och så vidare, men det ville han ju inte mer, utan han ville då bli ledare för en grupp, som en kommandogrupp, och det blev han också, va? Och med den kommandogruppen så gjorde han olika räder in på serbiskt område och var väldigt framgångsrik. Och sen efter att man hade återvänt från en av de här räderna så hade det nästlats en person in i gruppen som då skjuter ner Barsik Miro. Och sen var det andra då som såg det här, de hotades då av den här personen, att de säger någonting som skulle... Ja, de ungefär går samma öde till mötes. Och sen efter någon tid så hittar man de här personerna dödade. Det var jag minns att jag sa till dig, va? Bez obzira da li je ovo istina ili postoji neka druga istina, i svega što smo do sada čuli, jasno je da je Miro poslan u ovu akciju iz koje se nije smio vratiti živ. Tijelo koje je u kolovozu 1991. godine tajno i pod krivim imenom pokopano na Miroševcu, ekshumirano je u lipnju 1992. godine, kada je lijes odlemljen, ali ni tada nije oficijelno potvrđen identitet tijela. Jedina potvrda identiteta su opet izjave Lekića, Drviša i Pašalića. Tijelo je tada, uz učestvovanje skoro sviju koji su ga u ovu akciju odveli, svečano pokopano sa svim državnim počastima u grobnicu na Mirogoju, sada pod pravim imenom Miro Barišić.
dokle god se do kraja ne rasvijetli tajna pogibije Mire Barešića i odgovorni za smrt jednog od najvatrenijih zagovornika slobodne Hrvatske ne pozovu na odgovornost, ovaj grob će upirati prst optužbe u sam vrh hrvatske vlasti i sviju koji su sa njim u ovoj akciji učestvovali.